Hodite u ljubavi kao što je i Krist ljubio vas i sebe predao za nas kao prinos i žrtvu Bogu na ugodan miris. Podložni budite jedni drugima u strahu Kristovu. Žene svojim muževima kao Gospodinu, jer muž je glava žene kao i Krist glava crkve, on spasitelj tijela. Pa kao što se crkva podlaže Kristu, tako i žene muževima u svemu. Tako treba da i muževi ljube svoje žene kao svoja tijela. Tko ljubi svoju ženu, sebe ljubi. Stoga će čovjek ostaviti oca i majku da prijune u svoju ženu, dvoje njih bit će jedno tijelo. Otajstvo je to veliko. Neka svaki od vas ljubi svoju ženu kao samog sebe, a žena neka poštuje svoga muža. Riječ Gospodnja.